Mi smo tražili danas izvješće od SOA-e, pošto je ovo pitanje nacionalne sigurnosti, jer energija i hrana su temeljni, da tako kažemo, nacionalni strateški resursi neke suverene države. No međutim, mogu naglasiti da ovo pitanje zapravo proizlazi iz jednog netransparentnog prvog koraka, to je bio Plenkovićev lex Agrokor. I sve jednostavno sada dolazi na naplatu. Znači, dolazi to na naplatu. Nešto što netransparentno počinjete, netransparentno i završavate. Tako da zapravo postavlja se pitanje kako i na koji način, kako i na koji način će ta priča završiti. Ja očekujem da će sigurnosno obavještajna agencija zapravo početkom sljedećeg tjedna i podnijeti izvješće, to je jedna od njezinih temeljnih zadaća, dakle da se brine o nacionalnoj sigurnosti. Nacionalna sigurnost danas nije samo policija i vojska, nego ono što sam rekao, to je stvar hrane i energije, gdje Hrvatska mora stvarno napraviti jedan veliki iskorak, dakle da počnemo to smatrati kao naš nacionalni strateški resurs. Je li trebala stvar već reagirati? Pa možda je ona i reagirala. Možda ona već reagirala, ali kažem, nećemo prejudicirati nekakva rješenja, dakle vidjet ćemo kako će biti izvješće i ako je stvarno došlo do grubog kršenja sankcija, to je zapravo kazneno djelo. Dakle, tko god u tome sudjelovao. Dakle, ja osobno mislim da je Plenković trebao za to znati, pošto, da još jednom podsjetim, da Agrokor čini skoro 3% hrvatskog BDP-a, da ima skoro 40.000 zaposlenih, dakle, to je jedna nacionalna strateška korporacija. I ako je osoba u liku i dijelu Andra Plenkovića, dakle, krenula s Lex Agrokorom, dakle, ona se, ko da se odnosi prema svom djetetu, morala i brinuti o tome. I ne dozvoliti, dakle, bilo kakve devijacije i bilo kakav utjecaj koji nije primjeren, neće reći Europske unije, nego koji nije primjeren na Republici Hrvatskoj. Pa jedan, što ako onda točno, ono što smo danas čuli kao prvotnu reakciju iz vlade, da ništa, ni o čemu nisu. A ne možete voditi državu ako ne znate što vam rade strateške kompanije. Dakle, imali smo prvi primjer da nije znao što se događa u INI, a INA je strateška hrvatska kompanija. Sad imate drugi slučaj da ne zna što se događa oko Agrokora ili Fortenove. Dakle, kakav je to premijer, kakva je to vlada, kakva je to država? Evo, to je moje pitanje. Vrlo jasno i vrlo jasno. Hvala.